Dobra vijest za ljubitelje sušija dolazi iz samog središta Rijeke. Na Korzu je naime otvoren sushi bar Tonight. Ja sam od uvijek volio ribu, tu sam riječko dijete, odrastao na Korzu cijeli svoj život i mislim da Rijeci fali jedan ovakav sushi bar, da je premala ponuda trenutno u Rijeci sushija. Mi koristimo najbolje namirnice, to je sirova riba, to mora biti vrlo svježa. Svježe namirnice i mi koristimo baš divlju ribu iz mora tu našega jadranskog, to je primarna ideja. U ponudi su trenutno 4 vrste sušija, od tune, kozica, lososa i tofua, a Tonight pružaju uživanje u tuna burgerima i ukusnom tuna steiku, kao i kozicama s rižom i povrćem. U našem tuna burgeru pronaći ćete tunu iz mora, kao i mikropovrće. Mikropovrće može sastojati i 40 puta više vitamina i minerala nego obično povrće, to su klice od povrća, te je zato vrlo, vrlo bogato vitaminima i mineralima. Također ćete pronaći umak od avokada i umak na bazi jogurta. Također u ponudi imamo i tuna steak, on dolazi uz prilog sa povrćem na žaru, te također mikropovrće na salatu. Svježa riba iz Jadranskog mora, mikropovrće, a sve s mirisom Azije, sada imamo i na samom Korzu, upravo zahvaljujući sushi baru Tonight, koji je na najbolji način spojio zanimljivu japansku kuhinju s lokalnom hrvatskom ribom.